U tjednu smo u kojem nogometaše Osijeka očekuje derbi susret 17. kola državnog prvenstva protiv Hajduka u Splitu. Evo nas u još jednom bijelo-plavom 11-tercu. Dobro nam došli. I nogometni klub Osijek uključio se u obilježavanje Međunarodnog dana djece. Okupili smo veliki broj naših najmlađih članova u sportskoj dvorani Jug 2, a njihovo druženje sa seniorima zaista je bilo zanimljivo. 20. studenoga diljem svijeta obilježen je Međunarodni dan djeteta. Koliko je za djecu važno baviti se sportom, vidimo i na treninzima otvorene škole nogometnog kluba Osijek. Evo nas u društvu voditelja škole nogometa, našeg prvoligaša Miroslava Žitnjaka. Žile, zaista je lijepo vidjeti koliko djece ima i koliko su zagrijana, zainteresirana za treninge, za igru i druženje. Pa tako je, tako da mi nastavimo da nam je svaki dan dan djeteta, ne gledamo na taj međunarodni, naravno da ga proslavljamo i lijepo je da i drugi onda vide tu situaciju. Mi smo svakodnevno s njima, sa određenim uzrastima i vidi se da to daje ploda. Dakle, djeca danas vape za aktivnosti, ovo je jedan oblik aktivnosti, nažalost u okvirima i mogućnostima koje im možemo dati. Uskoro će te mogućnosti biti i itekako veće izgradnjom kampa nogometnog kluba Osijek na Pampasu, ali evo, djeca su u ovim nešto hladnim danima u dvorani, treniraju ovdje u dvije grupe, a jedna je i na stadionu u Gradskom vrtu. Apsolutno, dakle, veliki je broj ove otvorene škole i jednostavno nemogućnosti dobivanja dvorana, jer mi nismo dvoranski sport. Ovdje na ovaj način se zahvaljujem i ostalim klubovima i sportovima u gradu koji su nam omogućili da iskoristimo ove zimske dane, da dobijemo ipak neke termine. Međutim, velik je broj djece, tako da ipak jedan dio ostao u Gradskom vrtu. Idemo reći i još jednom podsjetiti koja su godišta u pitanju. Pa najmlađi treniraju u prvoj grupi, znači od pola sedam, to su 2010. i mlađa godišta, znači 11. 12. imamo. Od pola 8, 15 do 8 kreće ova starija grupa gdje je 2008, 2009. i 7. A stariji od 2007. znači 6. i stariji su nam u Gradskom vrtu. Govorimo o utorku i četvrtku svakoga tjedna. Uvijek utorak i četvrtak i uvijek isti termini, jer je to jedna grupa male djece koje je teško iskoordinirati. Na ovaj način pokušamo olakšati i njima, to jest roditeljima, da ih mogu dovoditi i pratiti. Miro, na kraju da zaključimo. Neka od ove djece će ostati u Gradskom vrtu. Želimo mnogima, veselilo bi nas da je ta brojka što veća, da zaigraju jednog dana za nogometni klub Osijek, ali je za njih i njihove roditelje generalno najvažnije da imaju tjelesnu aktivnost, da se bave sportom i da se pronađu u sportu, ako ne u našem klubu, s obzirom na potencijal i talenat u nekoj drugoj sredini. Apsolutno. Danas pokušavamo nadoknaditi način života koji djeca žive, tako da ih već od mali nogu ovdje ubacujemo i otvorena škola je, drugim rečima, zabava. Dakle, oni se tu zabavljaju ne samo loptom i ostalim aktivnostima i naravno da mi tu već onako djecu koja pokazuju određene sklonosti prebacujemo i ko zna, možda će od ove djece danas sutra biti jedan novi vrhunski igrač u Real Madridu ili negdje dalje, novi Ronaldo ili Messi. Svima nam je dakako u fokusu predstojeći derbi s Hajdukom na Poljudu koji se igra ove subote. A one prve ovosezonske utakmice sa Splićanima u Gradskom vrtu rado se sjeća Haris Hajradinović koji je upravo na toj utakmici postigao i svoj prvi jenac u dresu našeg prvoligaša. Razgovaramo s Harisom Hajradinovićem, najboljim strijelcem nogometnog kluba Osijek, iako je najkraće vrijeme u slačionici bijelo-plavis. Haris, evo, baš si protiv Hajduka odigrao prvu utakmicu, bio i strilac u Gradskom vrtu. Lijepe su ti uspomene na taj susret. Pa da, eto, potreflo se do prvom susretu, što se kaže, debiju, zabijem gol Hajduku. Najbitnije da smo pobijedili tu utakmicu, nije bitno kada je dobio gol, tako da mi smo odigrali kompaktnu utakmicu od prve minute i nadam se da ćemo tako se postaviti i u Splitu. Osijek i Hajduk imaju isti broj bodova, Hajduk je na domaćem terenu, sigurno vam želi uzvratiti za taj poraz iz prvog dijela sezone, no Osijek ima svoje ambicije, svoje planove na Poljudu. Pa naravno, mi idemo sa našim ambicijama, to je svakako pobjeda, imamo, trener je postavio ekipu kako misli da je najbolje da ćemo izgledati na terenu i onda moramo to predstaviti na najbolji mogući način na Poljudu. Znamo da će biti atmosfera užarena, znamo da će biti pritisak od navijača, od sudaca, od protivnika, ali moramo
moramo se nositi s tim od prve do zadnje minute, tako da nadam se da ćemo to izdržati. Osijek je odličan ove sezone u derbijima, voljeli bismo da tako bude i u subotu. Pa eto, pokazali smo da se možemo nositi sa najkvalitetnijim, zašto ne sada i na Poljudi, to treba samo dokazati na terenu i to je to. Sami uzgajamo hranu za svoje životinje. Znamo točno što je u svakom našem proizvodu, jer je važno što jedete kako biste i vi živjeli zdravo i dobro. Vjerujemo u Slavoniju, vjerujemo u dobro. Vidimo u vašim reakcijama da vam se sviđa igra izazova u našim emisijama u svakom bijeloplavom 11ercu. Idemo stoga pogledati tko je ovaj puta bio bolji. Obrambeni igrač Zoran Lesjak ili možda naš napadač Muzafer Ejub. Nastavljamo našu igru izazova. Ovaj puta s moje desne strane Muzafer Ejub, napadač. S ove druge lijeve, jedan od naših defanzivnih igrača, Zoran Lesjak. Dečki, idemo. Prvi kreće Zoran Lesjak. 5 pokušaja, gađamo gredu. 1-0. 2-0. Da li je treća sreća? Ništa, iznad grede. 3-0. 4-1. Evo nam prvog pogotka. 5-1. Opa! Cisno, 1-1. Da, 2-1. Pokušaj broj 3. 3-2. 4-2. 5-2. Nakon slobodnih udaraca i gađanja prečke idemo na drugi izazov, a to je pucanje 11-teraca, odnosno kaznenih udaraca. Sve je zapravo potpuno jasno, vrlo jednostavno. Treba zabiti barem gol više u odnosu na protivnika. Rastavio je našeg vratara Lesjaka. 2-2. U malu mrežicu, 3-3. Vratar pogledom provocira izvođača i brani ovaj udarac. Posljednji peti penal. I 5-3. Les je sada izvođač. I promašaj! 2-1. Da, ovo je bilo blizu. Pogodak 4-3. Jedna mala provokacija na kraju prilikom petog penala. Vratar tek sada baca loptu. 5-4. Bio je to samo dio našeg izazova u bijeloplavom 11ercu, a u cijelosti ga pogledajte ovdje. Ne daj dosadi da te zarobi. Grickaj, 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 Bobi. Uz vaš hobi, grickaj, Bobi. Nastavljamo dijeliti poklone u svakom bijeloplavom 11ercu, pa će tako biti i u ovome. Ali prethodno ću reći kako je u prošloj emisiji majicu NK Osijeka dobila Antonela Zec. A ukoliko želite osvojiti dvije ulaznice za kup utakmicu između Osijeka i Hajduka, onda ćete lajkati ovaj video i pretplatiti se naravno na naš YouTube kanal. Isteklo je naših 11 minuta, došli smo do kraja ovog izdanja bijeloplavog 11 terca.
Našim nogometašima želimo puno sreće i uspjeha na Poljudu, a sve vas pozivamo da s nama budete i za 14 dana u novom bijelo-plavom 11 tercu.